Dobro jutro Senj, dobro jutro svima, sretno. Evo, pitam gradonačelnika grada Labina. Pitam gradonačelnika Labina kad će početi razgovarati i odgovarati na pitanje građana vezano za probleme koji nastaju zbog loše komunikacije i rada gradskih službi. Da obrazložim. Naš sugrađanin Gianni Milevoj je svima nama mailom i slikovnim i ostalim prilozima upoznao nas je na koji način i kako mu se rješavaju, rješavaju dugogodišnji problemi koje je po meni stvorila gradska birokracija na čelu sa gradonačelnicima. Nemam toliko vremena sada sve skupa prepričavam, već postavljam pitanja. Smatram da se mora dati odgovor na postavljena pitanja, da se gospodina Milevoja mora primiti na razgovor i da se problem mora riješiti razgovorom, to jest kontaktima i svim mogućim normalnim mjerama da bi se riješio njegov problem. Kako njegov, tako i ostali građani. Imam dojam da gradonačelnici i gradske službe rađe i brže rješavaju probleme krupnog kapitala, nešto slično problemu gospodina Milevoja imala je nekad i Maslinica, međutim tu se Maslinici išlo na ruku vezano za pristupne puteve i tako dalje. Dobro, sad ću malo šutiti pa ću vam... Evo, to je bilo pitanje. A ne znam zašto me prekidate. Mislim, ako vam se ne sviđa vama pitanje, onda i nije to prvi put da me prekidate. Pa ja mislim da imam pravo govoriti ono što mislim i što zahtijevam. Drugo pitanje je vezano za javnu rasvjetu u Faragunima. To je jedno selo na periferiji grada Labina, na periferiji Marciljani Vineš. Žitelji tog sela su davnih godina tražili da im se postavi makar jedna lampadina, to je javna rasvjeta. S tim je bio upoznat i mjesni odbor više puta, predsjednik gradskog vijeća, bivši predsjednik Poropat Valter, vijećnik Lari Zahtila, bio upoznat i pročelnik, bivši pročelnik Donald Blašković. Mislim da su bili svi u gradu upoznati sa tim problemom. Međutim, do današnjeg dana od rasvjete ništa. Da se ispravim, rasvjetu je postavio, nažalost, sada pokojni gospodin koji je tamo stanovao, postavio je solarnu rasvjetu u svom trošku, međutim, normalno ta rasvjeta nije dovoljna za selo, trebalo bi barem 2 lampadine postaviti. Evo, gospođo predsjednice, ako me ne prekidate, onda ja mislim da sam rekao sve. Bio bi još nešto rekao, ali hvala. Evo, definitivno je da moram malo ispraviti navode jer nisu potpuno točni. Sigurno je da je gospodin Gianni Milevoj postavio višekratno pitanje prema gradskim službama, da ne bi bilo neke misterije, nisu to pitanja. Nije više tema dom za starije, jer dom za starije trajalo godinama i na kraju smo, nažalost, svi skupa dosta platili ceh u vremenu i dom je ipak na kraju uz puno mailova završio na sudu, 1., 2., 3. Navedena stranka izgubila spor, dom se gradi do nove godine, će biti pod krov i tu temu smo riješili. Sad je to jedna druga tema, odnosno druge teme. Jedna tema je rješavanje nerazvrstane ceste ispred doma zdravlja,
a druga tema je okućnica kod privatne kuće gospodina Đanija Milovoja. I u jednom i u drugom slučaju nadležne službe su dale odgovore, neke, postoje određeni problemi, nešto se tiče izmicanja cijevi sa strane vodovoda Labin koji je to stavio u plan za iduću poslovnu godinu, ali vrlo rado ću kao gradonačelnik objediniti jednu i drugu službu i pozvati gospodina Đanija Milovoja na razgovor i vjerujem da će se sve to riješiti normalno u skladu sa zakonom ove države. Tako da, evo, gospodin Đanija Milovojević će dobiti poziv, mi ćemo ga primiti na razgovor pa ćemo mu pojedinačno objasniti predmet po predmet, ali nije istina da nije dobio odgovor na pitanje. Hvala. Evo, mogu reći da u sljedećoj godini i evo, zahvaljujući i prethodnom upitu gospodina vijećnika Larija Zahtile i održanim sastancima sa mjesnim odborom oko formiranja proračuna i prioriteta za 2022. godinu i između ostalog među prvim točkama je bila postava javne rasvjete u zaseocima Blaškovići i Faraguni. Tako da u sljedećoj godini zaseok Faraguni, znači predviđeno je 50.000 kuna za postavu 3 rasvjetna tijela u tom zaseoku, tako da evo, to ide u plan realizacije za sljedeću godinu. Gradonačelniku ste dopustila da šire obrazlaže i da govori ono što on misli. A za mene ste rekla jednu veliku laž, a i gradonačelnik je rekao laž. Ja nisam rekao da gospodin Milevoj nije dobio odgovor, nego sam rekao i naglasio da s gospodinom Milevojem treba razgovarati, da se nedovoljno razgovara sa ljudima, gradske službe i gradonačelnici. To sam rekao. I zbog toga je nastao problem. Za drugu stvar, zahvaljujem pročelniku da se konačno postavi javna rasvjeta u selima koje nemaju.